pozdravljam vas još jednom. Još jednom, evo, upravo je završio sastanak Odbora za obranu Hrvatskog sabora, na kojem smo donijeli pozitivnu odluku oko nabave Bradleya M2A2. Mislim da nakon 4 godine pregovora, nakon svega što se događalo u javnosti, ipak smo pokazali na kraju da unutar sustava postoji dovoljno snage i da možemo odluke donositi konsenzusom, bez obzira na sve prijepore koji nastaju među nas kao političari. Prema tome, ja moram reći da sam zadovoljan sa ovom nabavom, ovo povećava sposobnost Hrvatske vojske, ovo ispunjava cilj NATO-a. Ovo će utjecati i na hrvatsko gospodarstvo, jer će omogućiti Đuri Đakoviću dosta širi opseg poslova. Također, vjerujem da će ovo dati pozitivan vjetar razvoju naših odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. Sad bih zamolio gospodina ministra